U Kraljevici, nedaleko od Rijeke, u ovoj ustanovi za djecu s posebnim potrebama, krajem rujna preminuo je 15-godišnji štićenik. Prema službenoj verziji, ugušio se komadom pice dok nije bio pod nadzorom zaposlenika. Kako smo sam slučaj doživjeli kao jedan od uobičajenih slučajeva, naime događa se da u našim ustanovama korisnici preminu. Za roditelje djece s poteškoćama skandalozna je to izjava. Pisali su premijeru Plenkoviću, traže smjenu državne tajnice. Izjava ne samo da je degutantna, nego doista ledi krv u žilama. Tu izjavu su čuli i korisnici koji izjavu mogu shvatiti i mi roditelji koji zapravo prepuštamo sa punim povjerenjem skrb naše djece i poslije naše smrti u slučaju naših bolesti državi. Nakon što je tragični događaj dospio u javnost, ravnateljica centra je smijenjena. U pismu resornom ministru smijenjena ravnateljica tvrdi da je u posljednje 3 godine slala niz apela za pomoć u kojima je upozoravala da u ovoj ustanovi nema dovoljno dobrih uvjeta da se skrbi za štićenika s brojnim i teškim dijagnozama. Ministar sve negira, tvrdi da su u inspekcijskom nadzoru utvrđene brojne nepravilnosti. Ja sam prošle godine bio u Centru za rehabilitaciju, razgovarao sa ravnateljicom, tada o tom korisniku nije bilo govora, ali je bilo podrška od strane ministarstva da upravo podržimo njihove razvojne projekte. Početkom prošlog mjeseca pravobranitelj za osobe s invaliditetom zaprimio je putem e-maila anonimnu predstavku o mogućim propustima u stručnom vođenju centra, koje su možda dovele do tragičnog događaja. Zbog ozbiljnosti i težine optužbi u odnosu zaposlenika centra prema korisnicima, sumnju u zakonitost u radu i postupanju, uputili smo prijavu Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske u Zagrebu i Općinskom državnom odvjetništvu u Rijeci. Novinar koji je slučaj otkrio kaže da službeni rezultati obdukcije i javnosti još nisu poznati. Dakle, mi ne možemo znati u kojem smjeru će se odvijati istraga i hoće li uopće biti završena. Nemamo dobra iskustva sa tim stvarima. Zbog zahtjevnosti posla u sustavu socijalne skrbi česta su bolovanja i odlazak ljudi iz sustava. U ovom centru izgubljen je mladi život i ponovno stavljeno povećalo na brigu o djeci kojima je pomoć najpotrebnija. Branimir Zekić, Al Jazeera, Rijeka.